Veliko uzbuđenje vlada na ulicama Šri Lanke zbog dolaska pape Franje, prvog pontifa koji je došao u ovu zemlju u 20 godina. Na ulicama duž papinog puta od aerodroma kao i u Kolombu okupile su se stotine hiljada ljudi koji su ga željeli barem nakratko vidjeti. Čim je sletio u prvoj poruci koju je uputio, papa je govorio o potrebi da se otkrije istina o sukobu vođenom na Šri Lanki. Istaknuo je da je to značajno za istinsko izlječenje rana uzrokovanih ratom, koji je bjesnio ovom zemljom blizu 30 godina. Njegov domaćin, novi predsjednik Maitripala Sirisena, najavio je da će raditi na promoviranju mira i tolerancije u svojoj zemlji. Papa će se tokom dana opet sastati s predsjednikom.